mogao poznati svog plavog modrog zmaja, moram žrtvovati dva čudovišta. Prvo ovo. O ne. Tako je, to je moja božanska karta. Glupost. Ma nije moguće. Šta on umišlja? To nije moguće. Poslušaj me sad. Nitko neće vladati sa mnom. Ja odlučujem o svojoj budućnosti i zato žrtvujem svoja čudovišta. Obelisku i vojničino, šaljem vas na groblje karata. Kako je moja ogrlica mogla pogriješiti? Šutjela si, Šizu. Gdje je sada nestala tvoja čarolija? Ili si shvatila da sudbina uopće ne postoji? Gledaj kako pozivam svojeg plavookog. Pokaži se. Znači, Kaiba je nekako uspio promijeniti budućnost. Tako što je pozvao svog plavookog modrog zmaja. Ali kako? Što li je to vidio? Nešto iz Kaibine prošlosti se vjerojatno probudilo u njemu. On je bio drevni vladar plavookog zmaja. I Šizu, ako možeš predvidjeti sve moje poteze, kako to da te moj plavook iznenadio? Osim ako ti nisi samo obična varalica, kao što sam i mislio. Uskoro će saznati istinu. Sad je vrijeme da te dokrećem. Plavog i modri zmaju u napad! Uništi njezine životne plodove sa svojom bijelom munjom.